Sve je tema. Bila je glavna državna odvjetnica, niste članica uprave, vjerojatno ste pratili, je li vas uvjerila u razloge odlaska Vanje Marušić ili još više mistificirala cijelu priču? Jedna sam na mjestu glavne državne odvjetnice, znate kako bi se osjećala? Ja to znam često koristiti, pa ću iskoristiti i ovaj put, nećete mi zamjeriti. One situacije, zemlje otvori se, progutaj me kao da me uopće nema. U što me je mogla uvjeriti? U svoj nerad, u svoju nesposobnost, u nešto što ne može vjerovati ni ova djeca o kojoj vodim računa. Ona ne može uvjeriti ni djecu u dječjem vrtiću. Točno što? Da je ona tražila nešto od bivše šefice USKOK-a, pa da je ta bivša šefica USKOK-a rekla, pa je tu bila i njena nekakve, zbog nekakvih svojih osobnih razloga. Tražila je da ova da ostavku. Tražila je da da ostavku iz razloga što se s njom nije slagala. Ja uopće ne razumijem zašto je uopće ušla u opciju da ju je imenovala naknadno. Mislim, stvari su jasne koje jedan put jedan. Nije se s njom slagala, tražila da je otišla, da ode, ovo je iskoristila priliku i nek preuzme odgovornost za to. Pa nek dođe i nek kaže da nisu dobro surađivale i da misli da je ova, da je to bilo preveliki zahtjev za nju ili nešto drugo, a ne ovako. Mislim, to cijelo njeno izlaganje je bilo sramota državnog odvjetništva. I ne trebamo se onda čuditi da naši građani nemaju povjerenje uopće u pravosuđe. Kako će imati povjerenje kad to sve zajedno vide?